Za generalnu avijaciju mogućnosti letenja tijekom zimskih mjeseci ograničene su kratkim trajanjem dnevnog svjetla i često nepovoljnim vremenskim uvjetima. Stoga većina pilota koji lete u privatne i sportsko-rekreativne svrhe željno iščekuju proljeće i stabilizaciju meteorološke situacije, što donosi i povoljnije uvjete za letenje. Ako ste odlučili ovakav lijepi dan iskoristiti za letenje, trebate imati na umu da se za letenje treba odgovarajuće pripremiti. Prije svakog leta, a pogotovo ako ste imali pauzu u letenju, upitajte se jeste li mislili na sve. Priprema leta započinje mnogo prije dolaska do zrakoplova. Prije početka planiranja letenja provjerite vašu pilotsku dozvolu, valjanost odgovarajućih ovlaštenja, te valjanost certifikata o zdravstvenoj sposobnosti. Važeći certifikat o zdravstvenoj sposobnosti je jedna stvar, a vaše trenutno psihofizičko stanje može biti potpuno druga. Ukoliko ste umorni, pod stresom ili neispavani, radije odgodite letenje. Ne planirajte let s putnicima ako u prethodnih 90 dana niste obavili najmanje 3 polijetanja i slijetanja na zrakoplovu istog tipa ili klase. Ukoliko planirate let izvan granica Republike Hrvatske, morate imati upisanu i valjanu jezičnu sposobnost za engleski jezik. Prije svakog leta, a posebno nakon duže pauze, proučite priručnik zrakoplova. Podsjetite se na normalne postupke. Postupke u slučajevima opasnosti, na operativne i granične brzine, brzinu najbolje finese, ograničenja mase i ravnoteže, parametre rada motora, te izračune performansi na polijetanju, slijetanju i u letu. Prije početka pripreme za letenje potrebno je provjeriti je li vremenska situacija pogodna za letenje. Kratak pogled kroz prozor pružit će pilotima koji lete prema VFR pravilima osnovnu informaciju o meteorološkoj situaciji, na temelju koje će procijeniti jesu li uvjeti povoljni za letenje. Ukoliko se vremenski uvjeti na prvi pogled čine pogodni, pogled na metar i taf, kao i telefonski poziv službi meteorološkog bdjenja, koja je dostupna 24 sata, pružit će detaljnije informacije o vremenskoj situaciji. Dobar dan, Natko Kulić je pri telefonu, molio bih vas neke informacije. Danas poslijepodne planiram let iz Zagreba za Lošinj na visini između 4 i 8 tisuća stopa, pa bi me zanimala trenutna meteorološka situacija i predviđanje vremena. Hvala lijepo. O vremenskim se uvjetima također možete informirati i putem interneta na web stranici Sektora zrakoplovne meteorologije Hrvatske kontrole zračne plovidbe. Važno je provjeriti sve relevantne informacije o vremenskoj situaciji, što minimalno uključuje metar, taf, ermet, gafor, sigmet, kartu značajnog vremena i kartu vjetrova po visinama. Na internet stranicama Hrvatske kontrole zračne plovidbe također možete provjeriti važne zrakoplovne informacije. Važno je prije leta stvoriti jasnu sliku o svim uvjetima na mjestu polaska, na planiranoj ruti i na odredištu, kao i na svim alternativnim rutama. Također je važno voditi računa o visini na kojoj možete očekivati zaleđivanje. Nemojte dozvoliti da drugi utječu na vaše odluke. Ako imalo dvojite o vremenskoj situaciji, nemojte ići na let. Nakon provjere relevantnih podataka, a ukoliko planirate izvršiti navigacijski let, potrebno je izraditi rutu. Pomoću važeće VFR karte, koju ste obvezni imati na letu, ucrtajte rutu kojom želite letjeti do planiranog odredišta. Rutu pripremite temeljito, vodeći računa o klasi zračnog prostora, područjima ograničenog letanja, navigacijskim sredstvima, obilježjima terena, preprekama i pogodnim terenima za alternativna slijetanja. Upoznajte se s orijentirima, radnim vremenima aerodroma te radijskim frekvencijama. Kako bi smanjili utjecaj turbulencije, planirajte nadvisivanje brdsko-planinskog područja i više nego je minimalno potrebno.
Obratite pažnju na propisane minimalne visine u letenju po VFR pravilima, posebno visini iznad gusto naseljenih područja, gradova, naselja ili iznad skupina ljudi na otvorenom. Ta visina iznosi minimalno 300 metara iznad najviše prepreke u krugu polumjera 600 metara od zrakoplova. Pridržavajte se preporučenih visina naznačenih na VFR karti s preporučenim rutama uz poštivanje VFR polukružne podjele visina krstarenja. Nakon što ste ucrtali rutu, potrebno je ispuniti navigacijski plan leta. U njega upisujete rutne točke koje ste prethodno odredili na karti, te sve pomoćne elemente pripreme leta, kao što su udaljenosti u nautičkim miljama, smjer letenja, brzinu leta, vrijeme potrebno za pojedine segmente rute, te proračun potrošnje goriva. Da bi si olakšali let, u navigacijski plan možete upisati i radiofrekvencije koje su vam potrebne tijekom leta, podatke o nadmorskim visinama aerodroma, pravce staza, telefonske brojeve tornjeva i aerodroma, radijale, udaljenosti od dvorova, postupke u slučaju gubitka orijentacije i slične korisne informacije. Dolaskom do zrakoplova već na prvi pogled možete ustanoviti općenito stanje, no detaljnu sliku daće vam tek predpoletni pregled zrakoplova. U zrakoplovu se mora nalaziti ažuran priručnik zrakoplova, valjana potvrda o registraciji, svjedodžba o plovidbenosti, odnosno dopuštenje za letenje, polica osiguranja, potvrda o buci, dozvola za radijsku stanicu, knjižica zrakoplova, te liste provjere, odnosno checkliste. Svaki proizvođač za svaki tip zrakoplova izrađuje checkliste kojih se potrebno pridržavati tijekom korištenja zrakoplova. Većina je procedura predpoletnog pregleda dosta slična. Odvežite zrakoplov i uklonite navlaku za pito cijev i pin za blokiranje komandi. Provjerite prohodnost pitostatičkih otvora, napadnu ivicu krila, opće stanje trupa zrakoplova. Gume i kočnice, količinu ulja, stanje elise, drenirajte i vizualno provjerite stanje goriva i uz pomoć mjerača odredite točnu količinu goriva. Prije leta, ukoliko imate mogućnost, posjetite lokalni ARO ured i provjerite najnovije meteorološke podatke, notame i ograničenja polazišnog i odredišnog aerodroma. Ukoliko nemate mogućnost, iste informacije možete dobiti putem telefona. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Planiram VFR let iz Zagreba za Lošinj, pa bih vas molio najnovije meteo podatke i nota. Može. Hvala. Evo sam. Hvala lijepo. Nakon uvida u najnovije podatke, pristupa se unošenju korekcija u navigacijski plan. Korekcije se odnose na utjecaj vjetra i temperature zraka, a utječu na smjer, brzinu, vrijeme i potrošnju goriva. Čelni vjetar i povišene temperature utječu na performanse zrakoplova, a samim time i na potrošnju goriva. Dobra je praksa imati veću količinu goriva od minimalne zahtijevane, vodeći računa da se ne prekorače najveće dopuštene mase zrakoplova. Nakon izrade rute i kalkulacije goriva, potrebno je izračunati masu i ravnotežu zrakoplova. Za izračun su vam potrebni podaci o masi i položaju centra težišta praznog zrakoplova, zahtjevanog goriva, putnika i tereta. Koristite tablicu i grafike za izračun iz priručnika zrakoplova. Uvjerite se da se nalazite unutar ograničenja iz priručnika zrakoplova i nikada ne poliječite ukoliko masa i ravnoteža prelaze zadane okvire zrakoplova. Osim što je nelegalno, takav postupak je izrazito opasan i može uzrokovati gubitak kontrole nad zrakoplovom, te znatno otežati ili onemogućiti vađenje iz određenih manevara. Razni programi i mobilne aplikacije olakšavaju izračun mase i ravnoteže zrakoplova, no preporučamo da izračun uvijek prekontrolirate prema podacima iz priručnika zrakoplova.
Pri planiranju leta svakako uzmite u obzir dužinu staze koja vam je potrebna za polijetanje i sigurno nadvisivanje prepreka, a na koju utječu faktori poput nadmorske visine aerodroma, temperature i tlaka zraka, nagiba staze, leđnog vjetra, uvjeta i vrste površine uzletno-sletne staze i sl. Informacije o minimalnoj potrebnoj dužini uzletno-sletne staze u različitim uvjetima možete pronaći u priručniku zrakoplova. Nakon što ste izradili rutu i izračunali masu i ravnotežu, ispunite i predajte plan leta najmanje sat vremena prije planiranog polijetanja. Dobra je praksa predati plan leta čak i za let u G sloju, kako bi službe kontrole leta raspolagale informacijama o vašem letu. Plan leta možete predati u nadležnom ARO uredu, a ukoliko nemate mogućnost posjetiti ARO ured, obrazac plana leta možete preuzeti na stranicama Hrvatske kontrole zračne plovidbe i predati putem faksa ili e-maila. Ukoliko vam ni to nije na raspolaganju, plan leta možete predati i putem telefona. Nadoljevanje goriva osobno nadgledajte, kako biste umanjili mogućnost ulijevanja pogrešne vrste goriva. Provjerite jesu li poklopci spremnika pravilno zatvoreni. Ukoliko ste nadoljevali gorivo, nakon nekoliko minuta ponovo drenirajte spremnike. Provjerite kvalitetu goriva, odnosno sadržava li vodu ili nečistoće. Provjerite posjeduje li zrakoplov svu propisanu standardnu opremu, kao što je pribor prve pomoći, aparat za gašenje požara, baterijska svjetiljka ili prsluk za spašavanje ukoliko se let odvija iznad mora. Osigurajte prtljagu na način da vas ne može ometati tijekom leta. Ukoliko letite s putnicima, uputite ih u postupke ulaska, vezivanja i izlaska iz zrakoplova, te postupke za slučajeve opasnosti. Provjerite da izračunati podaci o masi odgovaraju stvarnom stanju. Ukoliko ste preteški, iskrcajte teret, putnike ili eventualno nepotrebno gorivo. Ako ne letite u kontinuitetu ili imate malo sati tijekom godine, važno je osvježiti osnovno znanje i vještine te po potrebi obaviti let sa instruktorom. Posebnu pažnju posvetite vježbama oštrih zaokreta, leta na minimalnim brzinama, gubitka uzgona, otkaza motora te drugim postupcima u slučaju opasnosti. Nakon što ste se uvjerili da ste mislili na sve, spremni ste za polazak. Hrvatska agencija za civilno zrakoplovstvo želi vam siguran i ugodan let. Više informacija možete pronaći na web stranici Hrvatske agencije za civilno zrakoplovstvo.